poštovani gledatelji, dobran večer i dobrodošli u ZIP. Da je dobio samo 5% glasova više, Tomislav Tomašević postao bi novim zagrebačkim gradonačelnikom u prvom krugu lokalnih izbora, što ni Bandiću nikada nije uspjelo. Sam je dobio više glasova od čak 4 kandidata koji ga slijede po podršci Zagrepčana, dok platformi Možemo nedostaje samo jedan zastupnik da bi sami imali većinu u skupštini. Gotovo nevjerojatan rezultat izbora u Zagrebu s obzirom da je i ove izborne godine izlaznost Zagrepčana na birališta bila relativno slaba, nešto malo ispod 50%. Za 2 tjedna drugi je krug izbora u kojem će se Tomašević okušati s Miroslavom Škorom. Večeras su građani Zagreba glasno rekli da promjeni. Večeras su građani Zagreba glasno rekli da kao grad možemo. 45,15% građana koji su izašli na izbore u gradu Zagrebu za gradonačelnika zaokružili su Tomislava Tomaševića. 147.631 Zagrepčanin odabrao je kandidata platforme Možemo. Time su, smatra Tomašević, građani poručili da možemo. Da možemo zelenije, da možemo pravednije, da možemo transparentnije, da možemo bolje. Danas su građani Zagreba glasno rekli da ovaj grad ne pripada interesnoj kliki, da ovaj grad pripada svima nama koji u njemu živimo i zato je Zagreb naš. No, Tomašević će morati pričekati još 2 tjedna i ponoviti dobar rezultat u drugom krugu izbora za gradonačelnika Metropole, kako bi zaista ispred političke platforme Možemo mogao poručiti Zagreb je naš i kako bi mogao provoditi svoj program. Danas smo u Zagrebu napravili 1,5 od 2 potrebna koraka da oslobodimo ovaj grad od korupcijske hobotnice. Potrebno je još samo pola koraka da promijenimo model upravljanja ovim gradom. Da razvijamo Zagreb u skladu sa izazovima i standardima 21. stoljeća i da uhvatimo korak sa drugim europskim metropolama. Ovo je početak kraja korupcijskog klijentelističkog modela, poručila je saborska zastupnica zeleno-lijeve koalicije. Vrijeme je za pravu promjenu. A imala je i poruku za protukandidata u drugom krugu. Taj način defamiranja političkog protivnika pripada jednom drugom političkom dobu protiv kojeg se on navodno bori, a koristi njegove najgore metode. Zagrebom se više neće upravljati kao u zadnjih 20 godina, poručila je koalicijska partnerica Ivana Kekin, predsjednica Nove ljevice. No za oformiti većinu u Skupštini grada Zagreba treba će i druge partnere. Čuli smo već danas od SDP-a da nas planira podržati, mi ćemo s njima razgovarati. Unaprijed smo najavili da smo spremni razgovarati sa svim strankama, progresivnim od centra na lijevo, o suradnji i da smo imali većinu, razgovarali bi o suradnji, a i važno nam je da sa svima imamo nekakve, da se svi složimo oko velikih projekata. Osim na izborima za gradonačelnika i skupštinu, platforma Možemo ostvarila je zavidan rezultat i na listama za vijeća gradskih četvrti i mjesnih odbora. Sa velikim ponosom mogu reći da smo od 17 gradskih četvrti dobili 16. Znači mi smo najbolji, prvi smo po rezultatima u 16 gradskih četvrti, ušli smo i u vijeće Brezovice, ali tamo ne vodimo. To je dokaz da je naša politika koju smo vodili zadnje 4 godine, a to je izrazita koncentracija upravo na građane i na mjesnu samoupravu, urodila plodom i da su to građani prepoznali. Nasuprot ljevici i Tomislavu Tomaševiću u drugom će krugu stati Domovinski pokret i njihov kandidat Miroslav Škoro. Iako je Jelena Pavičić-Vukičević u početku imala neznatnu prednost, Škoro je do kraja večeri uspio napraviti preokret i izboriti drugi krug. Poručio je kako je stranka ostvarila sve ciljeve te u svega godinu dana postojanja napravila ogromne rezultate. Ja sam uvjeren
da ćemo u drugom krugu pokazati da postoji dovoljno razuma, dovoljno pameti da u jednoj argumentiranoj raspravi raskrinkamo to što se zove zeleno-lijeva koalicija. To niti je zeleno, niti je samo lijevo. To je prije svega i nadasve ekstremno lijevo i to će biti zaustavljeno u drugom krugu, tako mi Bog pomoga. A do drugoga kruga Miroslava Škoru odvela je neizvjesna borba s vršiteljicom dužnosti gradonačelnika Jelenom Pavičić-Vukičević. Rezultati su se mijenjali iz minute u minutu, a na kraju Škoro izborio bitku s Tomaševićem 30. svibnja. Ja se nadam da će biti dovoljno mudrosti i pameti na tom našem političkom dijelu spektra da se na neki način homogeniziramo i da ne dobijemo jedno umlje gdje bi onda i gradonačelnik i gradska skupština bili iz istog političkog spektra. To nije dobro, nije bilo nikada, neće biti ni u budućnosti i ja vjerujem da ćemo mi u tom smislu odraditi jednu dobru političku utakmicu u kojoj ćemo biti dobar takmac gospodinu Tomaševiću i toj njegovoj lijevoj priči. Iako je Tomislav Tomašević u prvome krugu dobio uvjerljivih 45% podrške birača, u Domovinskom pokretu vjeruju kako predsjednik njihove stranke može pobijediti Tomaševića. Mi idemo drugi krug punim srcem, kao da je 0-0 i to je to, a je 0-0. Gledajte, jedna je stvar sigurna. Oni nas ne mogu dobiti dok ne bude počela utakmica. Ne može niko nikog dobiti dok se ne odigra utakmica. Utakmica je 2 tjedna i mi ćemo ostaviti srce na terenu. Apsolutno, ja sam ekstremnu ljevicu kao gradska zastupnica slušala 4 godine. Bilo mi je jasno da će to naravno doći do ostvarenja njihovog cilja, ali gledajte, toliko smo takvih jednokratnih pojava gledali na našoj političkoj sceni posljednjih godina. Vjerujem da i to neće biti tako velika pobjeda i da će imati veliki otpor, jer Zagreb nije njihov, Zagreb je grad sviju nas. Osim izbora gradonačelnika, bitni su i glasovi birača za gradsku skupštinu. Platforma Možemo osvojila je 23, a Domovinski pokret 5 mandata. Domovinski pokret neće nikada koalirati sa Možemo. To je nešto što čvrsto stojimo. Nismo mi ideološki ostrašćeni, mi smo svjesni da su ovo komunalni izbori. Međutim, netko tko je dugi niz godina isisavao državni proračun poput ljudi koji su na listi gospodina Tomislava Tomaševića, nije netko koga mi možemo podržati u bilo kojoj kombinaciji. Sa svima ostalima gdje ćemo se možda naći u nekakvim programskim shemama da se podudaramo i da je to ide na dobrobit naših građana, tu ćemo surađivati. I nećemo gledati da li neko lijevi, desni ili ne znam šta, ali sa Možemo definitivno ne. Izlaznost na izborima bila je nešto veća od 47%, a Miroslav Škoro pozvao je sve da izađu na birališta u drugome krugu. Pozivam sve one koji nisu izašli u ovom krugu da u drugom krugu ipak odluče izaći i da na neki način doprinesu tome da dobijemo jedno kvalitetnije društvo, da uživamo u toj demokraciji na jedan drugačiji način. Škoro je dodao i kako je najveća poruka izbora u Zagrebu što u drugome krugu nema HDZ-a, SDP-a i stranke Rada i solidarnosti. Čestitao je svojem protukandidatu Tomaševiću na odličnom rezultatu. Tomislav Tomašević, dugogodišnji aktivist koji se proslavio organiziranjem prosvjeda, uglavnom protiv projekata pokojnog gradonačelnika Milana Bandića, ili Miroslav Škoro, dugogodišnji poduzetnik koji se proslavio pjevanjem i, kako kaže, uspješnim poduzetništvom. Netko od njih dvojice 30. svibnja, nakon duga 2 desetljeća Bandićeve vladavine, preuzeti kormilo glavnog grada. Tko je Zagrepčanima bliži, Škoro ili Tomašević, pitali smo ih, evo što su rekli. Škoro nije loš čovjek, možda čak bi on trebao ovoga. Po meni bi Škoro, ali neće pobjeriti. Rekli ste po vama, koje to osobine me Škoro koje bi po vama, kako kažete, trebao, ima da postane, da bi trebao on, kako ste rekli, biti gradonačelnik? Pa mislim, Tomašević mi ono niti smrdi, niti miriše, a Škoro ima svoj stav, ima, kako bi rekao, ono, zna se šta je, ko je, šta je. Tomaševića se ne zna šta očekivati. Mislim, ne znam kako bi očekivao Tomaševića. Ono. A ljudi često spočitavaju Škori po medijima da kao bavio se biznisom, ovo ono. To je ona priča kao Trump u Americi. Je li to kod nas sramota kad se neko bavi svojim biznisom i zaradi, ili bi to trebalo biti poželjno možda u budućnosti? Pa po meni je sramota da se bave ljudi politikom, političare, ja ne, to je sramota.
Mislim da postoje velike razlike. I što je po vama najveća razlika? Po meni, gospodin Škoro vam je poduzetnik, znači čovjek je radio do sad, jel tako? Zarađivao je, cijeni rad drugih ljudi i drži do drugih ljudi, ali onaj ko troši tuđe novce, taj vam ne može biti dobar gospodin. Znači po vama te osobine koje ima Škoro su poželjne danas u politici? Mislim da jesu. Ja previše volim ovu državu i ovaj narod i žela bi da bolje živi. Strašno bi žela da ovaj narod bolje živi. A to bi značilo za mene da radnik zaradi, da hrani svoje djecu, da može živjeti normalno, da može putovati. Ako sam vas shvatio, dosta vam je više ovih političara koji samo žive od politike, to hoću da reći. Mislim da je praznih priča ovih političara koji tuđi novac troše. Po svim pravilima Tomašević je prvi. Ja, šta? Dobro. Kako komentirate ulazak Škore u drugi krug? Dobro. Vrlo dobro, vrlo dobro je. Svaka im čast. Oni su za ovo kratko vrijeme dobro postigli i nek se on nastavi i dalje i oni će doći na vrh. Šta hoćete reći, mislite na domovinski pokret da je brzo? Ja, na domovinski pokret mislim da on treba i sada još malo više da se angažiraju, da u cijeloj državi u Hrvatskoj budu nešto na nivou, pa ne HDZ i ne znam ja ovi drugi. Znači dosta nam je HDZ i SDP-a? Pa dosta nam je svega toga jer oni su se začaurili i ne moraš i istirat sada. Ne miču se, a? Ne miču se, eto. Ne dajem za njega glas, on mi se ne dopada, on je pjevač i za politiku nije i nek se makne. Tomašević, ne sviđa vam se ni on, vidim. Niko vam se ne sviđa. Niko mi se ne sviđa. Znači od ovih koji idu u drugi krug, Tomašević i Škoro, vama se niko ne sviđa. Ne sviđa, ne. A ko vam se sviđa, ko vam se sviđa, ako se im pitate? Za kog ste glasali, sad već gotovo. Oni... Neću reći. Odvažna i svoja, kako je glasio njen slogan, Jelena Pavičić-Vukičević kao dugogodišnja Bandićeva suradnica nije uvjerila Zagrepčane da je odvažna i svoja jer su drugo mjesto prepustili Miroslavu Škori. Od prvotnog totalnog veselja u stožeru Jelene Pavičić-Vukičević do totalnog razočarenja. 19. sati prve izlazne ankete. Jelena Pavičić-Vukičević ima sitnu prednost za ulazak u drugi krug u srazu s Miroslavom Škorom. Jelena Pavičić-Vukičević ima 11,5, dok Škoro 11,4%. Ovo samo 0,1 između stranke Solidarnosti i Škorine stranke. Kako komentirate i što mislite da će presuditi, kako ste vi rekli, da ćete vi tih 0,1? Pa znali smo da će to biti vrlo tjesno, međutim sve one objektivne ankete, ne one brojne fejka, lažne ankete koje su objavljivane zadnja dva tjedna i koje su nama očito nanijela dosta štete, one realne ankete su nam prikazivale cijelo vrijeme jednu malu prednost ispred Domovinskog pokreta gospodina Škore i to se očito i pokazuje. I uvjeren sam da će biti drugoga kruga i da će gospođa Jelena Pavičić-Vukičević biti u drugom krugu. Znali smo također da ćemo voditi neku dosta ovako tjesnu utakmicu sa Domovinskim pokretom i gospodinom Škorom. Nama je važno da smo za nijansu, barem po ovim anketama, bolje, a kad se prebore rezultati, uvjeren sam da ćemo biti čvrsto drugi i da ćemo se naći ovdje 30. svibnja u 19 sati. I evo, malo prije sam poželio na Radio Sljemenu, ponovit ću opet, poželit ću gospodinu Tomaševiću da ostane na ovih 48%. No niti Tomašević ostano 48%, dobio će respet, niti je Jelena Pavičić-Vukičević pobjedila. Na kraju ipak Škoro oko ponoći imao za više od 1%, odnosno za više od oko 3000 glasova. Atmosfera u stožeru bila je neizvjesna, toliko neizvjesna. Situacija se mijenjala svakih 15 minuta kako je DIP slao nova izvješća. No je trenutak najveće sreće je bio kada se u 21 sat prvi put oglasio DIP. Tada je Jelena Pavičić bila na 15, a Škoro na 11%. Velika razlika u njenu korist. No takav se pljesak više od stožera Bandićeve stranke Rada i solidarnosti tijekom noći nije čuo, zato što je DIP slao izvješća svakih 15 minuta i kako su novi rezultati pristizali, tako je svakih 15 minuta malo pomalo Pavičić-Vukičević potonula, a Škoro malo pomalo rastao, da bi se oko 23 sata rezultati izjednačili, što je rezultiralo depresivnom atmosferom u stožeru.
no trenutak kada je prvi put sinoć Škoro pretekao Pavičić-Vukičević i kada se za 15 minuta ta prednost opet ponovila, bilo je jasno da Jelena Pavičić-Vukičević u budućnosti više neće biti gradonačelnica. Zatim je došla u stožer, no ipak je treća. Ipak je pobijedila HDZ-ovog Davora Filipovića i to za više od 4000 glasova. Mislim da smo zadovoljni učinjenim, da smo u proteklih 2,5 mjeseca, bez obzira na rat anketa, bez obzira na minorne šanse koje su se nama kao stranci, meni kao kandidatkinji, davale, itekako dokazali da smo relevantan faktor na zagrebačkoj političkoj sceni. U vijećima mjesnih odbora, u vijećima gradske četvrti, u gradskoj skupštini grada Zagreba, doista mislim da imamo puno toga za reći. Treba biti pošteni reći da se Jelena Pavičić-Vukičević jučer zaista ponila dostojanstveno, održala korektan govor, a u izričaju lica nekako se možda stječe dojam, kao da je možda i drago što ne ide u drugi krug. Jer postavlja se i sumnja, je li uopće njena odluka bila i da se kandidira za gradonačelnicu nakon Bandićeve smrti, ili je bila izložena velikim pritiscima pojedinih poslovnih lobija. HDZ u Zagrebu tradicionalno loš, pa i unatoč činjenici da je ta stranka na prošlim parlamentarnim izborima prošla neočekivano dobro, čak i u zagrebačkim izbornim jedinicama. Lokalni ovi u Zagrebu, međutim, još su jednom pokazali da HDZ u metropoli jednostavno nema što za ponuditi. Njihova kandidata, Davora Filipovića, potukli su Tomašević i Škoro, a čak je i bivša zamjenica pokojnog gradonačelnika Jelena Pavičić-Vukičević, dobila više glasova Zagrepčana. No dobro, ako se pita HDZ-ovce, oni su pobjednici i ovih izbora. Slijedi prilog. Ništa od antikorupcijskog certifikata po uzoru na Prag, ništa ni od tvornice cijepiva protiv korone. HDZ-ov gradonačelnički kandidat Davor Filipović nije se ni približio drugom krugu zagrebačkih izbora. Zahvalio bi se svim Zagrepčankama i Zagrepčanima koji su mi dali glas, kao i svim listama Hrvatske demokratske zajednice. Također zahvalio bi se i svim stranačkim kolegicama i kolegama, volonterima i mom stožeru na neumornom radu protekla 3 mjeseca. Od zahvala i isprika u politici se ipak ne živi samo od pobjede. No kako je pobjeda Filipovića zaobišla u širokom luku, nakon zahvala stigla je i isprika. Iskoristio bih ovu priliku i da se ispričam svojim protukandidatima ako sam rekao možda koju riječ previše. Također bih čestitao Tomislavu Tomaševiću na ovakvom rezultatu u prvom krugu izbora. U drugi krug ušao je Miroslav Škoro, no Filipović mu nije čestitao, a nije ni prvi čovjek gradskog HDZ-a. Želim uputiti jednu toplu i srdačnu čestitku našem skupštinskom kolegu Tomislavu Tomaševiću na velikoj izbornoj pobjedi koju je ostvario kako na listi za gradonačelnika, tako i za gradsku skupštinu grada Zagreba. A onda su HDZ-ovci u svom stilu pilu okrenuli naopako i loš rezultat u Zagrebu krenuli pakirati u omot pobjednika. Hrvatska demokratska zajednica u gradu Zagrebu zadovoljna je svojim izbornim rezultatom. Zajedno sa svojim koalicijskim partnerima HSLS-om i HSU-om mi smo druga snaga u gradskoj skupštini grada Zagreba. Također, što se tiče našega kandidata za gradonačelnika grada Zagreba, on je ostvario gotovo dvostruko bolji rezultat nego što smo mi to ostvarili u 2017. godini. Što se tiče mog rezultata, on je skoro dvostruko bolji nego što je bio 2017. godine i dvostruko bolji nego što je bio 2013. godine. Prema tome imamo jedan razlog za optimizam. Tako da, općenito govoreći, mi smo s rezultatom u gradu Zagrebu zadovoljni. A čini se da je rezultatom zadovoljan i predsjednik stranke. Naš rezultat je jako, jako dobar, pobjednički, naravno kao što smo i očekivali, kada se pogledaju ukupni rezultati i na razini županija i gradova i općina, Hrvatska demokratska zajednica će ponovo iz ovih izbora izaći kao stranka
koja u petoj godini mandata naše vlade u budućnosti u iduće 4 godine ima i najviše župana, i najviše gradonačelnika, i najviše općinskih načelnika. Ukupni pobjednici možda jeseno ponovno nisu osvojili najveći glavni hrvatski grad, a ovoga puta čak neće ni participirati u vlasti kroz skupštinsku koaliciju, što je bio slučaj posljednjih 7-8 godina kada su bili partneri Milanu Bandiću. Kao ni HDZ, ni SDP nema pretjeranog razloga za veselje. Njihov kandidat Joško Klisović osvojio je nešto manje od 9% podrške birača, dok su u gradskoj skupštini dobili 5 mandata. Mirna atmosfera u stožeru mirnog čovjeka Zagreba. Razloga za slavlje nema. Joško Klisović osvojio nešto manje od 8% podrške birača. Mislim da smo naše poruke građanima uspjeli prenijeti. Rezultat je takav kakav je, svi ga više manje sada znamo, no ono što je važno da mi kao SDP i ja kao gradonačelnički kandidat želimo promjene u ovom gradu. Ne želimo kontinuitet bivše politike koje je simbolizirao Milan Bandić i u tom kontekstu ja pozivam sve naše birače koji su dali povjerenje meni ili koji su dali povjerenje našoj listi za skupštinu da podrže gospodina Tomaševića u drugom krugu. Dakle, mislim da ćemo zajedno surađivati i dalje na našem projektu unošenja promjena u grad Zagreb. Promjena koje su tako predominantno građani na ovim izborima zahtijevali i pokazali svojim glasovima da ih žele. Da je dobro da se metropola odlučila na promjene, smatra Renato Petek, koji je bio potencijalan Klisovićev zamjenik. Ono što prvo konstatiram da se Zagreb odlučio za promjene. Mi smo sve stranke zajedno nastupale i tražile smo promjenu u gradu Zagrebu i preko 55% birača se odlučilo podržati stranke promjena. To je ono što je najvažnije. Drugo je da je naša lista osvojila manje od očekivanog, a i naš kandidat. Interesantno je da je od tih malog broja birača ipak veliku većinu dobio Tomislav Tomašević. To znači da se dio birača, ne samo lijevih opcija, nego općenito opcija, usmjerio i dao povjerenje njemu i koaliciji Možemo. Predsjednik SDP-a Peđa Grbin zahvalio je biračima koji su pružili podršku njihovim kandidatima. Ali mi slušamo ono što nam birači govore, mi ćemo iz toga izvući pouku i mijenjat ćemo se. Mijenjat ćemo se jer je to ono što naprosto moramo činiti. Kada ti birači na taj način pošalju poruku, možeš odlučiti. Hoćeš li ih slušati ili će se praviti da se ništa nije dogodilo. A mi se praviti nećemo. Nećemo zabijati glavu u pijesak, shvatili smo poruku, moramo se mijenjati na bolje. Na bolje SDP samo i može ići. Teško je zamisliti da može gore od ovoga. Bilo je pojedinih nepravilnosti, pokojeg incidenta, pa i kršenja izborne šutnje. No ništa što bi u značajnoj mjeri utjecalo na izborne rezultate. Ipak ponovno je i to opravdano potegnuta tema pravila izborne šutnje koje bi sigurno trebalo bolje definirati. To su ukratko poruke s presice Državnog izbornog povjerenstva. Evo kako su lokalni izbori prošli iz perspektive DIP-a. Izbori su protekli mirno i u demokratskoj atmosferi, ocijenio je predsjednik Državnog izbornog povjerenstva. Nepravilnosti je bilo malo, ali ih je bilo. Tako primjerice na jednom biračkom mjestu je došlo do utvrđenja da u kutiji ima više listića nego što je zaokruženih birača koji su izašli na izbore na popisu birača. Bilo je i kršenja izborne šutnje, uglavnom putem mobitela i interneta. Uglavnom koristeći moderne sredstva komunikacije koja se ne mogu kontrolirati i koja su na neki način su se zloupotrebljavale. Na čije sve adrese će stići kazne za kršenje šutnje iz DIP-a nisu mogli precizirati jer ističu za kontrolu pridržavanja izbornih pravila nadležna su niža, to jest županijska i općinska izborna povjerenstva, dok će kazne izricati prekršajni sudovi. S obzirom da se kršenje izborne šutnje na razne načine ponavlja od izbora do izbora, u DIP-u su mišljenja kako po pitanju tog pravila definitivno treba nešto poduzeti, ili ga ukinuti ili... Dosta ozbiljno poraditi na posljedicama kršenja izborne šutnje, jer ova sredina, jedna limbo zona u kojoj se sada nalazimo, u stvari ne pomaže nikom.
Kako bilo, izborna šutnja bit će pravilo i drugog kruga izbora. 30. svibnja birat će se župani u 14 županija i gradonačelnik Zagreba, koji također ima status županije, te gradonačelnici 55 gradova i načelnici 87 općina. Zabrana rada nedjeljom dobra je za hrvatsku obitelj, ustvrdio je premijer Andrej Plenković nakon sudjelovanja na sjednici Gospodarsko-socijalnog vijeća. Donosimo detalje. Premijer Plenković je nakon sjednice rekao da su raspravljene tri važne teme, među kojima je očuvanje radnih mjesta ugroženih korona krizom, pritom naglasivši da ćemo se zahvaljujući sve većoj procijepljenosti sve brže vraćati u običajnim gospodarskim aktivnostima. Hrvatska je u proteklih 15 mjeseci pravodobnim, snažnim, čvrstim angažmanom, naglašavam ovdje nezaobilaznu i nezamjenjivu ulogu države, očuvala radna mjesta. 10,5 milijardi kuna koje su izdvojene za plaće radnika, za 680 tisuća radnika, 120 tisuća poslodavaca, omogućile su nam da premostimo krizu i da ukupni broj osiguranika kojeg danas imamo u Hrvatskoj bude veći nego što je bio 2020. a čak i veći nego i 2019. Tema je bila i pitanje smjernica regionalne državne potpore. Nova karta potpora, dakle smjernice koje će stupiti na snagu 1. siječnja 2022. podrazumijeva intenzitet potpora na sljedeći način. U Panonskoj Hrvatskoj potpore sa 25% idu na 50%. Na sjeveru Hrvatske potpore sa 25 idu također na 50. Jadranska Hrvatska potpore sa 25 idu na 40, a u gradu Zagrebu sa 25 idu na 35. A sada nedjelja, ali ne za sve jednaka. Premijer je iznio plan da zakon o trgovini bude reguliran na način da se načelno zabrani rad nedjeljom, ali da se omogući rad do 16 nedjelja u godini. Time vodimo računa o Hrvatskoj kao turističkoj zemlji, o gospodarstvu, pa na određeni način i dijelom potrošačkim navikama, a s druge strane ostvarujemo ipak u znatno većoj mjeri ravnotežu između poslovnog života i privatnog, odnosno obiteljskog života. Za ostale radnike još nije dogovoreno koliko bi trebalo biti povećanje satnice nedjeljom, no i to bi se uskoro trebalo naći na dnevnom redu. Slijede informacije o vremenu. Nakon još malo oblaka i kiše, ponegdje i pljuskova, vrijeme se u Zagrebu počelo smirivati, a došlo i do djelomičnog razvedravanja. Zapuhat će umjeren sjeverni i sjeverozapadni vjetar. Temperatura zraka neće prelaziti 15 Celzijevih stupnjeva, a zalaskom sunca i tijekom noći još će se ispustiti, i to osjetno. Bioprognoza i dalje će biti nepovoljna. Pogledajmo sada hoće li sutra uživati u suncu i višim temperaturama ili će nam jakne i kišobran i dalje biti potrebni kada idemo van. Dragi gledatelji, lijep pozdrav. Promjenjivo vrijeme se nastavlja, a dugotrajnije stabilizacije nema na vidiku. Danas je do Hrvatske stigao novi frontalni poremećaj koji će dodatno destabilizirati već prilično nestabilnu atmosferu. Sljedećih dana će biti malo stabilnije, ali kišobrane držite pri ruci jer će svakodnevno biti pljuskova, uz više ili manje sunčanih razdoblja. Utorak će prevladavati promjenjivo, s više sunčanih razdoblja nego danas i slabijim oborinama. U prvom dijelu dana bit će uglavnom suho, a oko podneva može biti pljuskova na riječkom području i u gorju. Sredinom dana izgledni su i na zapadnim dijelovima kontinentalne Hrvatske, osobito uz granicu sa Slovenijom. Puhat će jugozapadnjak na moru, umjeren jugozapadnjak i jugo. Dnevne temperature od 20 do 22, a u gorju koji stupanje niže. Nepovoljne biometeorološke prilike nastavit će se i danas. Meteoropati i kronični bolesnici mogu se žaliti na umor, loše raspoloženje i manjak koncentracije. Prema kraju dana i sutra nepovoljan utjecaj će popuštati, pa će i tegobe biti slabije.
Poštovani gledatelji, bilo je to sve u našim prvim ovotjednim središnjim vijestima. Večernje možete pogledati u 21 sat i 10 minuta, a odmah nakon njih pogledajte emisiju Zoom Zagreb u kojoj ćemo analizirati rezultate prvog kruga lokalnih izbora u Zagrebu. Ostanite i dalje u Z1 televiziju, budite odgovorni i čuvajte zdravlje. Ugodan ostatak dana i doviđenja.